Projekt Elementi se osvrće na dvije problematike. Prva problematika su klimatske promjene koje su sve snažnije i veće, koje možemo svjedočiti od požara u Kaliforniji do raznih poplava po cijelom svijetu. I način na koji oni sada isto utječu na imigrantske krize koje su svuda po svijetu sve snažnije i veće. Da li su to imigranti zbog klimatskih promjena ili su imigranti zbog rata, ali međutim sve ove velike stvari koje se dešavaju nažalost zahvaćaju i njih. I kao i uvijek u svijetu koji zapravo u ovom trenu samo mari za neku svoju sigurnost, jako smo malo osviješteni za problematiku imigranata koji sve više i sve češće se suočavaju sa problemima s kojima se ne mogu sami nositi. Dakle, projekt Elementi želi na neki način osvijestiti trenutak u kojem jesmo i podsjetiti na budućnost koja je nesigurna. Uglavnom, ono što je možda u Zagrebu ne svakidašnje je vidjeti osobu koja na taj način se bori, zbog toga da smo mi doista u nekom bablu što se tiče naše stvarnosti. Uglavnom, ljudima nikad nije lagano vidjeti takvo nešto. I kao i meni kada vidim beskućnika na cesti ili kada vidim nekoga tko je u nevolji, uvijek smo u nekom problemu zbog toga kako pomoći i na koji način pomoći. Zbog toga jer negdje su nam svima ruke zavezane, ali situacija je ta da želimo na neki način pritisnuti javnost i da želimo potaknuti svačije razmišljanje u smjeru pomoći ljudima kojima je to najpotrebnije, pogotovo sad u ovim najhladnijim trenucima koje nam slijede.